Da, svakom momcu poklopac, drugi program Hrvatskog radija, 11 sati 9 minuta. Ajmo mi malo o nečem konkretnijem što se tiče gastronomije, zapravo nabavke namirnica. Ako ste stalni slušatelj ili slušateljica, čuli ste već da smo u našoj emisiji govorili o internetskoj platformi OPG2Go. Dakle, u doba najrestriktivnijih mjera, kada praktički je cijeli život stao, kada su dućani bili zatvoreni, više manje ili vrlo skučeno i restriktivno radili, jedan mladić Dalmatinac, Dejan Grepo, došao je na ideju da osmisli internetsku, pa kasnije onda i aplikaciju za pametne telefone, platformu kako bi povezao ljude koji proizvode hranu i ljude koji trebaju hranu. Dejane, dobar dan još jednom. Dobar dan, pozdrav svih slušateljima Hrvatskog radija. Moram priznati, u zadnje vrijeme, Dejane, pitao sam se koja je sudbina i daljnja sudbina ovog vašeg projekta, s obzirom da evo mjere su jako popustile, svakodnevno u dućane možemo ići, dućani su puni ljudi, ljudi se uglavnom pridržavaju ovih mjera predostrožnosti, jedan dio ima maske, jedan dio nema maske, ali u svakom slučaju svi dezinficiraju ruke na ulasku u dućane. Praktički što se tiče kupovine restrikcije, barem što se tiče kupovine hrane i prehrambenih proizvoda, restrikcije su više manje prestale. Pa sam se pitao koja je sudbina vašeg projekta i onda je došla informacija koja me iznenadila i koja mi je onako upalila žaruljicu i rekao pa da, to je naravno sljedeći logični korak. A taj sljedeći logični korak jest što? Tako je, isto samo da napomenem, pitali smo se i mi koja je sudbina projekta i išli smo znači korak naprijed, znači otvoreno je na stotine tih sada tržnica online, mi smo tu, eto, možemo reći prvi i najbolji, eto, mogu reći iskreno, jer imamo preko 100 registriranih proizvođača i na stotine kupaca i sada razmišljali smo što kad stane korona, što kad se prekinu sve te zabrane i tako, kada otvore svi dućani, i napravili smo znači jednu novu opciju u Hrvatskoj, to sada prvi puta u Hrvatskoj, znači online aukcija namirnica. Znači moće se prodavati veća količina namirnica, ponuditi ili otkupiti veća količina namirnica od OPG-ovaca, mesara, ribara, a isto tako znači veći otkupljivači kao što su trgovački lanci, restorani ili mogu biti samo privatni neki otkupljivači koji preprodaju kasnije na tržnicama, moći će kreirati aukcije za veće količine namirnica. Tako, na primjer, bit će dva tipa aukcije, kao što je nabavna i prodajna aukcija. Kod prodajne aukcije, znači, proizvođač kreira aukciju i nudi, na primjer, tonu krompira da će prodati za najmanje od 3000 kuna. Svaki otkupljivač koji je registriran može mu ponuditi, znači, 3000 ili više. Isto tako će se moći kreirati nabavna aukcija, što će koristiti, na primjer, trgovački lanci ili restorani, gdje će moći kreirati, na primjer, aukciju. Evo, primjer, restoran treba im 100 kila tunjevine, ili tona tunjevine, kako god želite. Ili recimo i 2 tone ovog lososa, recimo, za ured predsjednika. Eto, možda i tako. Da. I da će ponuditi maksimalnu cijenu 10.000 kuna. I onda svi proizvođači, naprimjer u tom slučaju ribari, će moći ponuditi samo 10.000 ili niže od 10.000 sljedeću ponudu. I nakon isteka aukcije vrši se trgovina između otkupljivača i prodavatelja i to je to. Postoji li na neki način, odnosno jeste li zamislili da postoji nekakav mehanizam nadzora, da netko ne bi, nećemo reći varao, ali napravio kakvu nepodopštinu. Ako mu recimo cijena na kraju ipak ne bude odgovarala, da ne izvrda od plaćanja ili od prodaje ili nešto treće. Svi, znači, kod OPG2Go aukcija namirnica je obvezatna registracija. Registracija, znači, sa svim osobnim podacima. Znači, OIB, podaci o poslovnom subjektu, tvrtki, svi podaci o OPG-u, u tom slučaju mesnici, ribanici ili tako dalje, gdje prilikom registracije prihvaćaju sve uvjete u aukciji. A to su ti da moraju poštivati pravila u slučaju da prodaju, da moraju isporučiti proizvod po dogovorenoj cijeni i tako dalje. Dakle, ovo
ako sam dobro razumio, a ne smatram baš da sam previše priglup, ali ovo je zapravo začetak jedne online burze OPG proizvoda i hrane i prehrambenih namirnica. Tako je. Prvi put u Hrvatskoj, znači online burza hrane gdje će proizvođač, nebitno u kojem dijelu Hrvatske živi, radi, će moći ponuditi svoj proizvod na skroz drugi kraj Hrvatske nekom otkupljivaču koji inače stvarno nije imao priliku uopće doći do njega. Kao što svake godine slušamo, propadaju na tone mandarina, proljeva se mlijeko i tako dalje. U većini slučajeva to bude i situacija baš radi te što nemaju gdje prodati i ponuditi svoje proizvode, ne znaju možda i kako se marketinški reklamirati. Ovo je ta prilika gdje će se svi ti proizvodi moći objaviti javno online i vi ćete doslovno isto preko mobitela, preko aplikacije moći ostaviti ponudu i otkupiti sutra, eto, tonu lososa. Ili dvije. Da. Ili dvije, da. No, dobro, kod nas baš ljudi ne proizvode, odnosno ne hvataju losose, to ipak dolazi, ali to smo stavili šale. Ovako kao šale. U svakom slučaju, s obzirom da ne znamo što će biti ove godine s našim turizmom, nadam se da će biti nešto od turizma, ali u svakom slučaju računamo na dolazeće godine i računamo na nastavak trendova koji su bili prije svega ovoga, a to je da se zadnjih godina uočavala promjena profila gostiju koji dolaze k nama, da su to bili gosti koji su više platežne moći, koji samim tim i zahtijevaju nekakvu i konkretniju, bolju, autentičniju gastronomiju, samim tim i naravno domaću autentičnu namirnicu, pa se nadam da ova vaša online burza OPG proizvoda i prehrambenih proizvoda, domaćih proizvoda, da stvarno ima jednu lijepu budućnost vezanu uz budućnost, isto tako nadam se lijepu hrvatskog turizma. Tako je, nadamo se i mi, eto, jer restoranima će baš omogućiti da brzo jednostavno dođu na veće količine proizvoda, da nabave iz područja cijele Hrvatske i kasnije to plasiraju svojim restoranima. Da povežemo zelenu i plavu Hrvatsku. Tako je. Evo Dejane, vidim da ideja ne ponestaje, samo tako dalje i naprijed i eto, želim puno uspjeha sa OPG2Go. Krenuli ste iz nužde povezati ljude koji trebaju namirnice i ljude koji ih proizvode, a koji su u mogućnosti dostaviti ih u situaciju u kojoj smo bili, a već vidim da će to prerasti u jednu veću priču i nadam se stvarno u jednu pravu online burzu domaćih, pravih, autohtonih, pa u krajnjoj liniji recimo i tu riječ ekoloških proizvoda. Tako je, eto. Hvala još jednom i eto, pozivamo sve da se slobodno prijave i uskoro će moći sudjelovati u aukciji namirnica. Bio to Dejan Grepo iz projekta OPG2Go. Eto, hvala mu na svemu što čini i na današnjem razgovoru. Pozdrav.